Ja radim u Njemačkoj kao vozač kamiona. I sad kad sam... Akšam prešao je od Pitanje je da čovjek svaki dan putuje 160 km. U jednom pracu vraća se, a njegov posao je nakon Akšama. Nakon Akšama je njegov posao i vraća se kući. On dolazi kući prije Sabaha. Da li on može, znači da li on može kada se vrati kući klanjati Akšam i Aciju spojeno? moglo bi ako bi se čovjek vraćao u periodu dok još traje jacijsko vrijeme znači može se desiti o tome smo nadam se govorili nekoliko puta nekada čovjek je mu safir i jednostavno pred kraj putovanja više nema gdje da spoji akšam i jaciju, a već je jacija nastupila nema smetnje kada dođemo kući da spojimo akšam jaciju, ali ne kratimo. znači ako smo bili na putu i jedno sam dolazimo kući, ulazimo u svoje naselje, nismo klanjali već akšam jaciju, a jacija je već nastupila. Mi kao musafiri imali smo pravo da pomirimo akšam do jaciji. Nema smetnje, ali, ali znači samo se spaja, ali se ne krati. Ovaj naš brat koji radi kao vozač, ako može prije noći, pola noći da se vrati, onda inšala on može spojiti akšam jaciju kada dođe kući. Ali je pitanje ovdje što on kaže, ja sam njega dodatno pitao, on se vraća pred sami Saba. Tako da u takvoj situaciji, ovom našem ratu koji je vozač kamiona, obaveza je da nađe neko mjesto gdje će se zaustaviti, ako Bog da spojiti, jer on izlazi iz kuće malo prije nastupanja akšama. Znači to i jest taj problem i onda njega kači ga na putu e, akšam, kači ga jacija, vraća se kući pred sami Saba, Allah najbolje zna obaveza je klanjati namaz prije nastupanja pola noći. Da se jednom ili dva put u životu desi da čovjek ima neku veliku potrebu, pa da odgodi akšam ili jaciju do pred saba ili nakon pola noći, to se može desiti kao vid darure, kao vid nužde. Ali da to radi svaki dan, to je već pravo sporno, tako da je bolje da čovjek se potrudi da nađe mjesto i vrijeme kada će spojiti akšam i jaciju, prije nego što prođe, nego što prođe polovina noći. Nadam se ništa smo pokušali to razjasniti.